Župa svetog Jakova Apostola i grad Opatija svečano su proslavili svog nebeskog zaštitnika i dan grada. Središnje misno slavlje u župnoj crkvi predvodio je generalni vikar Riječke nadbiskupije velečasni Mario Tomljanović u zajedništvu sa župnikom paterom Mirkom Vukojem i drugim svećenicima. Misnom slavlju nazočili su gradonačelnik Opatije Fernardo Kirigin sa zamjenicom Kristinom Đukić, brojni župljani i hodočasnici. Na početku propovjedi velečasni Tomljanović se osvrnuo na razmišljanje o svetosti, te rekao kako svetost ovisi o duhovnosti, a duhovnost pak ovisi o ljudskosti. Citirao je patera Cantalamessu, koji je jednom rekao kako se u crkvi iščitava prava karizma i vidi je li osoba karizmatična i ima poseban dar. On kaže, onaj koji ima pravu karizmu, taj se nikad neće stavljati na pjedestale. Taj nikad za sebe neće govoriti da je važan, bitan, pametan ili duhovan. Taj će uvijek biti negdje po strani, a uvijek će nekomu zapeti za oko. A uvijek će ga neko pronaći kao onaj izvor ili, ma mnogi, poznate ih. Poznate mnoge takve. I znadete reći za takvoga čovjeka, pogledaj kako je dobar. E to je ona ljepota susreta. Da mi znademo iščitati one darove koje drugi nose. A to je dar dobrote. Spomenuo je častohljeblje kao jedan veliki minus u našem duhovnom životu. Naveo je primjer svetog Jakova koji je također na neki način patio za priznanjem koje je na kraju imao, ali dobio je na drugačiji potpuno teži način. Postao je svjedok koji je shvatio da je Bog ljubav. Nije se zaustavio na onome što on želi, nego išao prema onomu što Bog od njega želi. A Bog je od njega htio da služi. Svetog Jakova danas ne častimo jer on nije pogriješio. Danas ga častimo jer je on znao služiti, jer je on bio poučljiv. E takva crkva je danas potrebna. Ona koja znade služiti. Ona koja znade vidjeti drugoga, prepoznati drugoga, prepoznati dobrotu u drugomu. Nemojmo i ono malo dobra što se ima oko nas, a ima se više dobra nego što mi mislimo, bacati na tlo. Nego podiži to. Podiži ono dobro što možeš vidjeti. I zato ova župa živjeti će od one motivacije, od onog koraka koji sami napravimo, koji mi moramo napraviti. Mi kao vjernici moramo u ovoj župi i u crkvi našoj širiti evanđelje, a to je radosna vijest. Nakon svete mise uslijedila je tradicionalna procesija s kipom svetog Jakova, koja je posljednje dvije godine izostala zbog epidemioloških mjera. Unatoč tome što je ona ove godine bila kraća, vjernici su s radošću hodajući i pjevajući u procesiji navijestili svoju vjeru i vratili čar svečanoj proslavi zaštitnika grada. Hodočasnici, unatoč životnim okolnostima, dolaze iz raznih krajeva proslaviti svetoga Jakova i staviti se pod njegovu zaštitu. Dolazim iz Istre svake godine, već 29 godina, ne propuštam nikad nijednu misu tu za svetoga Jakova i dolazim da se Bogu zahvalim za što mi nešto podari dobre stvari za svoju obitelj, da mi bude živa i zdrava, da mi poživi puno godina. Evo. Neka nam sveti Jakov pomogne da bježimo od časti, ali da znamo jedni drugima služiti u iskrenoj ljubavi.